Još 1999. donesen je prostorni plan Republike Hrvatske i predviđao je samo jedno mjesto u zemlji gdje će se odlagati radioaktivni medicinski i nemedicinski otpad. Trgovsku goru pokraj Dvora na Uni. Takvim su rješenjem tamnašnji stanovnici, blago rečeno, izrazito nezadovoljni. I u Petrinji je danas održan okrugli stol protiv odlagališta u Dvoru. Bili su i gosti iz susjedne BiH koji dijele granicu s Unom. Mi smo odlučili i cijelo to stanovništvo i cijela ta jedna, rekao bi, budućnost našeg kraja na proizvodnji zdrave hrane, turizma i jednoj ekološkoj bazi. Takav otpad, takvo jedno ruglo nama ne donosi nikakav prosperitet, nikakvu budućnost. Usaglasili smo svoje stavove, spremni smo za ovu bitku i sigurno imamo stav da istu nećemo izgubiti. Iskoristit ćemo sve međunarodne konvencije koje su nam na raspolaganju da zaštitimo prije svega zdravlje građana cijele ove regije. Građani strategiju mogu vidjeti u Državnom zavodu za radiološku i nuklearnu sigurnost u vijećnici općine Dvor od 10 do 14 sati. Javna rasprava zakazana je 23. veljače na Fakultetu elektronike i računarstva u Zagrebu, te 3. i 4. ožujka u Dvoru. Kako god bilo, stanovnici kažu, i samom najavom odlagališta radioaktivnog otpada Dvoru je već nanesena nemjerljiva šteta. A s nama u studiju je ekološka aktivistica iz Dvora na Uni, Dijana Savić. Dobar dan, dobrodošli. I Saša Medaković, ravnatelj Državnog zavoda za radiološku i nuklearnu sigurnost. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Otvorena je javna rasprava, dakle, zašto je po vašem mišljenju Trgovska gora najbolja lokacija? Do Trgovske gore se došlo na sustavan način. Tijekom kraja 90. godina je proveden postupak u kojem je cijeli teritorij Republike Hrvatske kroz niz eliminacijskih i usporednih kriterija ocjenjivan po pitanju podobnosti za odlaganje radioaktivnog otpada. U tom postupku je u konačnici izabrana Trgovska gora kao lokacija čije područje je po svojim osnovnim karakteristikama podobno za takvu djelatnost. I rezultiralo je unošenjem u državni plan Republike Hrvatske. Mislim da o toj podobnosti bi Dijana Savić imala što za reći. Imala bih. U principu ja sam ovdje isključivo kao aktivist, dakle zastupam interese svoje kao stanovnice Dvora, tako mojih sumještana, ali i interese jedne cijele regije, s obzirom da smo se sada udružili i pokrenuli smo zapravo društvenu mobilizaciju stanovništva, aktivista iz Bosne i Hercegovine i iz Hrvatske, a isto tako i eminentnih stručnjaka koji su se udružili i u stvari pišu jedan veliki prigovor u kojem rade detaljne analize kojima će pobiti sve ovo u stvari što Državni zavod navodi. Stanovnici općine Dvor uglavnom žive od poljoprivrede. Što bi odlagalište tog radioaktivnog otpada značilo za vaš kraj? Pa poljoprivreda je dakle temelj sve privrede, ali ne samo stanovništvo općine Dvor, nego taj cijeli kraj, isto tako i susjedni Novi Grad koji je odmah preko puta same rijeke Une. Ekološka poljoprivreda, turizam. Pitam vas, da li biste vi ikada kupili bilo kakav proizvod sa područja na kojem znate da je nuklearno odlagalište? Vi ste mi, gospodine Medaković, dali ove fotografije. Ovo su fotografije inače kako to sada izgleda u Zagrebu. I kako bi to trebalo izgledati kao jedan bunker u Dvoru, jel tako? Sad, ali moram vas nešto pitati. Biste li vi živjeli pored takvog otpada u Dvoru na Uni? Ja živim pored tog otpada već 20 godina u Zagrebu. I ne smeta vam? Ni najmanje. A kad se izmjesti iz Zagreba, zašto je onda nama toliko stalo da se izmjesti? Zato što Zagreb kao centar... Recite. Zagreb kao centar, jednog veliki populacijski centar, nije primjereno mjesto za takve... Zašto? Zato što je to skupo, nepotrebno i postoje mogućnosti gdje se to može napraviti na puno optimalniji način nego što je to danas. Mi imamo mjesta u Hrvatskoj koja apsolutno nisu naseljena. Pa jedno od takvih upravo se i razmatra. Znači, prvo, moramo reći jasno, mi ne govorimo o odlagalištu. Moramo znati da postoji razlika između odlagališta i skladišta. Strategija i sad provedbeni program definira da Republici Hrvatskoj sve negdje do iza 2043. godine uopće nije potrebno odlagalište. Mi govorimo samo o prostoru na kojem ćemo privremeno čuvati radioaktivni otpad koji imamo. Ako smatrate, odnosno ako kažete da se sad razmatra još jedno mjesto u Hrvatskoj
koje je možda prikladnije. Zašto uopće Ne, ja ne kažem da se razmatra mjesto koje je prikladnije, nego vam kažem da se iza 2025. godine uopće neće razmatrati. Ali malo prije ste mi rekli, pitala sam vas, ima mjesta u Hrvatskoj koja nisu tako naseljena. Dakle, ima ih koji su potpuno nenaseljena. Zašto tamo ne stavimo privremeno odlagalište? Nije privremeno, skladište. Pa to je upravo takvo mjesto. Znači, govorimo... Dvor na Uni je takvo mjesto. Ne Dvor na Uni, govorimo o vojarni koja već zauzima prostor, govorimo o vojarni koja već skladišti nekakve opasne materijale, govorimo o državnom vlasništvu, govorimo o razvijenoj infrastrukturi koja nema namjeru se koristiti više od te svrhe dalje. Ali govorite i o mjestu za koje stanovništvo to ne želi, a ne želi ni stanovništvo preko granice. Tako je. Dakle, nas ne zanima da li je tu riječ o skladištu ili odlagalištu. Mi uopće to ne želimo u svojoj blizini iz nekoliko razloga. To nije samo naš razvoj. To je činjenica da je to područje trusno područje, da se posljednji potres tog područja osjetio i u Zagrebu. Možete li misliti kako se treslo tek u Dvoru ili u susjednom Novom Gradu? Činjenica je da je to plavno područje. Evo, 2 dana smo sada bili odsječeni i tako je za vrijeme svakih poplava. Činjenica je da je tu loša cestovna infrastruktura. Sve je to razmatrano kroz studiju utjecaja na okoliš. I sve te argumente, upravo zato postoji javna rasprava da se snima na argumentiran način. Kada su vršene te studije i terenska ispitivanja? Studije i terenska ispitivanja su vršene tijekom niza godina. Postoje podaci o seizmičkom aktivnosti tog područja, postoje podaci o plavnosti tog područja, postoje podaci o nizu karakteristika tog područja koje studija uzima u obzir i kaže da se neke od njih moraju daljnje istraživati. Hoće li vama stanovnici na ovim javnim raspravama koje će biti 24. veljače u Zagrebu moći odgovoriti na ovo što vi sad kažete? Apsolutno, zato i postoji javne rasprave da se svi prigovori koji imaju argumente razmotre i na njih se argumentirano odgovori. Zašto sustavno, evo 15 već, ova priča traje već 15 godina, zašto se sustavno gura uporno taj otpad u Dvor ako je stanovništvo reklo da ne želi takav otpad u svojoj blizini? Ovako, ja ću vas ovdje sad zaustaviti. 24. je javna rasprava u Zagrebu. Mi ćemo ovo sad pratiti s obzirom da traje još sljedećih mjesec dana i nadam se da ćete mi za mjesec dana oboje ponovno biti gosti da vidimo jesmo li uspjeli doći do nekog konsenzusa. Vrlo rado. Hvala vam lijepo. Hoćemo.